Dobar dan, dragi četvrtaši, dobrodošli u novu video lekciju. Današnja tema nam je pjesma Kad zima hoće. Za početak molim vas pripremite pribor, učbenik iz Hrvatskog, bilježnicu, olovku i gumicu. Riješite sada jednu zagonetku. Rješenje je jedna riječ koja se pojavljuje na pet mjesta. Evo i rješenja. Zima, zima, e pa šta je? Ako je zima, nije lav. Zima, zima, pa neka je. Ne boji se tko je zdrav. Sada se udobno smjestite i poslušajte pjesmu Grigora Viteza Kad zima hoće. Kad zima hoće. Grigor Vitez. Kad zima hoće, cvjetaju krovovi, cvjetaju ograde i ogradice, cvjetaju stupovi i telefonske žice. Cvjeta griva konja i cvjeta krilo ptice, cvjetaju staze, cvjetaju puti, cvjetaju kape i kaputi. Dječaci i djevojčice, nemojte stajati, neće vječno trajati. Trčite po mekom sagu, trčite po zečijem tragu, trčite preko šećera, trčite sve do večera. Mašite krilima, trčite za leptirima, trčite u susred boru i smreki, trčite, trčite, svi su putovi meki. Djeco, kako ste doživjeli ovu pjesmu? O čemu ona govori? Govori o zimi? Što se to događa kad zima hoće? Cvjetaju krovovi, cvjetaju ograde i ogradice. Mogu li krovovi zaista cvjetati? Pa ne mogu, krovovi nisu živi. Što može cvjetati? Može cvjetati cvijeće, biljke i tako dalje. U ovoj pjesmi vidimo personifikaciju, Pjesnik je nečem neživom dao osobine živih bića. Kako to cvjetaju krovovi, pa tako što je snijeg napadao na njih. Probajte sada pronaći riječi koje se ponavljaju u pjesmi. Tako je, to su riječi cvjetaju i trčite. Cvjetaju, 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 cvjeta, cvjetaju, cvjetaju, cvjetaju. Trčite, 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 trčite. Djeco, zašto pjesnik ponavlja ove riječi? Zato da bi dobio ritam u pjesmi, tako je. Kako još dobiva ritam u pjesmi? Rimom, tako je. Pronađite sada rime u pjesmi. A evo i rima. Žice ptice, puti ka puti, sagu tragu, šećera večera krilima leptirima smreki meki Sada vas molim da otvorite svoje bilježnice iz hrvatskog napišete naslov pjesme autora i odgovorite na ova pitanja pa ćemo zajedno provjeriti odgovore A evo i odgovora Zašto pjesnik kaže da može cvjetati kad zima hoće kad zima hoće mogu cvjetati krovovi, ograde, ogradice, stupovi, telefonske žice, griva konja, krilo ptice, staze, puti, kape, kaputi. Tako je. Kako to cvjetaju krovovi, ograde, stupovi, telefonske žice? Pa cvjetaju tako da na njih napada snijeg. Čime zima oblikuje svoje cvjetove? Zima oblikuje svijetove snijegom. Komu se pjesnik obraća u drugoj kitici? Trčite, trčite, trčite. Obraća se djeci, tako je bravo. Na što pjesnik upozorava? Upozorava djecu da zima neće vječno trajati, da neće dugo trajati jer dolaze druga godišnja doba. I što pjesnik savjetuje djeci Savjetujem im da trče po snijegu i uživaju u snijegu. Bravo, jako ste lijepo odradili ovaj zadatak. Stigli smo i na kraj današnje video lekcije. Vaša današnja zadaća je riješiti dva zadatka na 144. stranici udžbenika. I za kraj jedna zanimljivost. Znate li kako su se ljudi zimi vozili kad nije bilo automobila? Vozili su se saonicama koje su pokretali konji. Na svu sreću i dan danas u Hrvatskoj postoje ovako prekrasni konji i saonice koje možete vidjeti u gradu Đakovu. Pa ako budete u mogućnosti, sa svojim roditeljima odite posjetiti državnu ergelu Lipicanaca u Đakovu. Toliko za danas, lijepo ste radili, bravo i do sljedeće video lekcije, pozdrav!